gradonačelnika Zagreba, glavnog grada ove naše hrvatske domovine. Ja sam... Hvala vam lijepa. Ja sam rođen u Slavonskoj ravnici, u Osijeku. Dijete sam dvoje običnih, priprostih, poštenih ljudi iz Dalmatinske Zagore, iz Imotske krajine, a u Zagrebu živim više od 4 stoljeća. Ovdje sam podigao svoj dom, ovdje sam odgojio dvoje prekrasne djece i napisao sam neke od svojih najljepših i najuspješnijih pjesama. Da sam neovisan i to je ono što mnogima najviše smeta. Istina... Molim vas, nemojte me prekidati, jer onda zaboravim gdje sam stao. Istina, naš grad ima puno problema, ali ja se problema ne bojim. Problemi su izazov i svi se problemi mogu riješiti, samo treba htjeti, treba imati volje, treba imati snage i treba imati hrabrosti. Svoju kampanju temeljit ću na projektima i na budućnosti, a ne na strahu i blaćanju drugih. Svi ljudi koji pošteno i odgovorno rade svoj posao, nastavit će obavljati taj posao.